O čemu zapravo govorimo kada kažemo imali smo prvi seks? Što ljudi uopće smatraju prvim seksualnim iskustvima i seksualnim iskustvima općenito? I ono najvažnije, što ćemo mi smatrati našim prvim seksom? Ja sam Paula i u ovom Sex Ed videu pričat ćemo o pogađate prvom seksu. Za neke je to iskustvo vrlo strašno, ne znaju što očekivati. Neki su jako uzbuđeni jer smatraju da će se nakon tog prvog seksa nešto sa njima promijeniti. Kada, kako znaju reći, izgube to neko djevičanstvo. Djevičanstvo je taj jedan opće prihvaćeni društveni koncept koji označava ljude koji još nisu imali seks. No ono zapravo ne postoji. U nekim kulturama i religijama smatra se da djevojke koje su djevice, to je koje se još nisu seksale, imaju neku veću vrijednost. A za mladiće se i muškarci zna govoriti da što više seksualnih iskustava imaju, to im vrijednost više raste. No to uopće nije istina. Naša vrijednost se uopće ne veže sa našim seksualnim iskustvom ili brojem partnera. Prvim seksom često se smatra vaginalna penetracija, kada penis ulazi u vaginu. Ali to nije jedini način kako seks može izgledati ili kako se on može desiti. Zato bih ja voljela da više pričamo o prvim seksualnim iskustvima u množini, jer svatko od nas imat će ih nekoliko. Prvo seksualno iskustvo je bilo kako zadovoljavanje partnera ili partnerice koje može biti rukama ili prstima, može biti oralno, analno ili vaginalno. Puno ljudi, puno parova će seksualno zajedničko početi istraživati kroz nekakvu međusobnu masturbaciju i onda će širiti svoja seksualna iskustva i svoje seksualne aktivnosti kako god da počeli, bitno je početi polako i nježno. Ići brzinom koja vam oboje odgovara. Razgovarati o tome, ne žuriti nigdje. A prije bilo kakve penetracije, bila ona analna ili vaginalna, dobro je započeti sa predigrom. Tokom predigre se opuštamo, napaljujemo se, pripremamo se i mentalno i fizički za daljnje seksualno istraživanje tokom te predigre penis postaje ukručen, a rodnica se navlaži i tada se omogućuje puno lakša penetracija koja neće boljeti jer neće biti trenja. Ako se pak rodnica nije dovoljno navlažila, što se može desiti i prvi puta i kasnije ako smo nervozni zbog niza razloga, dobro je pored sebe imati nekakav lubrikant koji onda možemo iskoristiti kako bi ta penetracija bila što lakša i što bezbolnija. Mnogo djevojaka muči pitanje hoće li prvi vaginalni seks boljeti. Najjednostavniji i najtočniji odgovor je ovisi. Ovisi o tijelu svake od nas. Prva penetracija ili prvih nekoliko penetracija može boljeti. To nije ništa strašno, ništa oko čega se nužno treba uzrujavati. Samo je bitno ići polako. Što se više opuštaš i tijelesno i mentalno, to će ti biti lakše, to će te manje boljeti i to ćeš više uživati u tome možda te brine i hoćeš li krvariti. To ima veze sa himenom, koji se često naziva i djevičanskom opnom. Himen je tanka, elastična membrana koja se nalazi blizu vaginalnog otvora i može ga u potpunosti prikrivati ili samo djelomično, ili djevojka može skroz biti rođena bez himena. I kada dolazi do penetracije, taj himen ne puca, kako se često govori, već se on proširuje. I tada može doći do boli ili do nejakog laganog krvarenja. No, to se može desiti dok se baviš sportom ili dok voziš bicikl. Ne mora uopće imati veze sa seksom. Tako da reče da je hime nekakav znak djevičanstva uopće nije točno. I muškarcima isto prvi seks može biti stresan i vjerujem da većini i je. I onda zbog toga mi je možda teško postići erekciju ili održati erekciju, što opet nije ništa strašno. Najvažnije je ići polako, istraživati svoju seksualnost, biti što opušteniji sam sa sobom, sa svojim tijelom, sa svojom seksualnosti, sa osobom sa kojom jesi. Uglavnom, bez prevelikih očekivanja i bez žurbe. Odlučiti da ne želiš biti seksualno aktivna iz bilo kojeg razloga također je ok izbor. To je samo tvoj izbor da ga doneseš. Ne postoji pravo vrijeme za početi biti seksualno aktivan. Bilo da je to sa 16, 26, 36 godina ili nikada, to je sve sasvim u redu. Vorela bi da ti mogu reći da postoji neki jednostavan trik za znati da si spreman, ali ne postoji. Možda je nekakav dobar pokazatelj to da ti više nije sram pričati o seksu, da možeš o tome razgovarati i sa prijateljima i sa partnerom sa kojim planiraš imati to prvo seksualno iskustvo. Ono što je bitno je da ne ulaziš u to zato što misliš da to moraš, da se to od tebe očekuje u vezi ili zato što svi tvoji prijatelji to rade. Što god bilo tko od nas odlučio, ono što je bitno je da poštujemo njihovu odluku, da nikoga ne izdvajamo i ne ismijavamo zato što je ili nije seksualno aktivan ili da nekoga nagovaramo ili prisiljavamo na seksualne aktivnosti. Kada misliš da si spremna, pričaj sa partnerom o tome. Pričajte o tome što očekujete, pričajte o tome čega se pribojavate. Uzmite si vrijeme da se pripremite, da kupite odgovarajući oblik kontracepcije i možda lubrikant. I možda taj razgovor neće biti najjednostavniji i najozbiljniji ikada. Vjerujem da ćete se smijuliti, da ćete se zacrveniti, da će vam biti malo neugodno. To je sve ok. Seks je igra i seks bi trebao biti zabavan. Tako da nemojte se svačati preozbiljno nikada pričate o tome, niti kada jednom krenete istraživati vlastitu seksualnost. Ne postoji krivi način za imati prva seksualna iskustva. Dokle god se međusobno poštujete, slušate, dokle god idete brzinom koja vam oboje odgovara i prakticirate siguran seks, vjerujem da će vam biti super. Ako imate bilo kakvih pitanja ili još nešto što želite čuti o prvim seksualnim iskustvima, pišite nam u komentare na Instagram ili na Facebook.